Kompaktna SUV vozila tijekom nekoliko posljednjih godina postala su sastavni dio ponude gotovo svih ozbiljnijih automobilskih proizvođača. Predstavljen još prije 5 godina, ASX je već 2012. godine redizajniran, a kako bi i dalje izgledao mladoliko, nedavno je ponovo osvježen. Prisjetimo se, Mitsubishi ASX nastao je kao plod suradnje PSA koncerna i dok se brat blizanac Peugeot 4008 ne prodaje u Hrvatskoj, drugi brat Citroen C4 Aircross pojavio se nešto poslije ASX-a. Želja da se ASX uspješno nosi s braćom, ali i brojnim ostalim konkurentskim modelima, rezultirala je dva redizajna u svega 5 godina. U odnosu na raniji model, novi ASX dobio je LED rasvjetu u svjetlosnim sklopovima, a izmijenjena je i maska hladnjaka. Još se mogu uočiti i nešto mekše linije odbojnika, te novi izgled aluminijskih naplataka. U putničkoj kabini prate se novi trendovi, pa je tako središnja konzola obrubljena lakiranom plastikom, a ne manjka ni kromiranih detalja. Povišen položaj sjedenja nešto je što očekuju vlasnici SUV vozila, pa ih ASX neće razočarati ni po tom pitanju. Isto tako, prostora ima sasvim dovoljno za sve putnike. Pretinaca i prostora za odlaganje ima prilično, a solidan je i obujam prtljažnika od 419 litara. Testni model pokretao je 1,8 litreni dizelaš u kombinaciji s pogonom na prednje kotače. Upravo ovaj motor od 115 konjskih snaga najpoželjniji je izbor kupaca. Snaga mu je zadovoljavajuća, a okretni moment od 300 Nm dolazi do izražaja pri svim ubrzanjima i među ubrzanjima. Mitsubishi se pobrinuo za sigurnu i udobnu vožnju odabravši čvrst ovjes sa stražnjim multilinkom, pa će vozač imati dobar osjećaj za upravljačem čak i pri dosta dinamičnijoj vožnji. Premda se po odabiru nešto tvrđe plastike i nekim klasičnijim rješenjima prepoznaje japansko porijeklo, dužim korištenjem uočavaju se brojne prednosti ASX-a, SUV-a koji vas sigurno neće iznevjeriti i koji će vam pružiti brojne kilometre u ugodnoj i sigurnoj vožnji.